U županiji Središnja Bosna 7 je skijališta, najveće Vlašičko, koje spada u kategoriju manjih, odnosno srednjih. Ostalo su uglavnom ski staze u vlasništvu entuzijasta i ljubitelja skijanja. Kako se čulo, zakon o javnim skijalištima koji se u formi prijedloga našao pred županijskom vladom, vlasnicima bi stvorio nove obveze. Stoga su ministri iz HDZ-a BiH tražili da se ta točka skine s dnevnog reda, jer sjednici tada nije nazočio resorni ministar. A mišljenja su kako je prijedlog pomenutog zakona potrebno doraditi. Točka nije skinuta s dnevnog reda, ali nije dobila ni potrebnu većinu. Pa smo zamolili da to ostavimo do nekog narednih sjednica vlada, čisto da taj tekst malo pokušam još popraviti. Jel, nameće se od koncesije, a pitanje treba li koncesija, treba li? Pa do ne znam, nije razno razni ti, gdje, naravno, ima to dosta smisla, ali pitanje je imalo smisla na svakoj stazi to. Znači, od redara, od licencije, od svega onog što jednostavno neko mora platiti, neko mora platiti. Bojim se da to opet trebali platiti naši skijaši koji, pitanje mogu li, a nama cilj nije da imamo manje skijaša, nego da imamo više skijaša. I da nam taj potencijal pomogne, da nam odmogne. U vremenu kad ta skilišta još nisu dovoljno razvijena, nemaju taj kapacitet, postavlja se pitanje koliko će im to pomoći. Ono smo mi mislili da određenim amandmanima i taj dio malo im damo rok, možda 2-3 godine prilagodbe. Jel, ko ima zakon o skilištu? Ima ga Kanton Sarajevo, koji ima javno poduzeće, veliko, znači veliko javno poduzeće, gdje je naslijedilo svu infrastrukturu iz one države i stoji država, jer iz javnog poduzeća stoji država. Ima RS koji također ima javno poduzeće Jahornu i stoji za njega država. Mi ovdje nemamo taj oblik, znači mi nemamo ovdje nijedno, da tako kažem, javno državno skijalište sa uređenom infrastrukturom. Imamo mala skijališta, više gdje su privatni entuzijasti, oni koji vole skijanje, vole to, pokušali nešto napraviti. A ja se bojim da mi kao država njima tu ne odmognemo. U turističkoj zajednici Županije Središnja Bosna, koji, kako kažu, imaju dobru suradnju sa predstavnicima ski centara, mišljenja su da tu oblast treba adekvatno urediti, bilo da je riječ o zakonu ili pravilniku na dobrobit svih strana. Ja mogu reći da turistička zajednica redovno sudjeluje na sastancima sa udrugom skijaških centara koji obuhvaća svih 7 skijaških centara i poznato mi je da su zapravo oni pokrenuli jednu inicijativu da se napokon na neki način regulira sam rad na skijalištima, jer zaista evo iz godine u godinu vidimo niz nekakvih problema koji se dešavaju na našim skijalištima. Naš osobni stav je da je to potrebno urediti, sad na koji način, to je opet stvar dogovora unutar vlade, jako važno je da se uredi ta turistička aktivnost. Sada, da li će se u samom tom uređenju klasificirati manja skijališta i veći skijaški centri, samim tim i neka vrsta obaveza koje bi bile različite, to zaista ne znam. U svakom slučaju mislim da treba napraviti jedan dobar tim u kojem svakako treba uključiti i naše predstavnike i vlasnike skijaških centara, da se donese jedan dobar, evo opet kažem, da li pravilnik, da li zakon, koji će biti na dobrobit i vlasnicima skijaških centara, javnim institucijama, ali svakako i prije svega, znači koji će biti u interesu našim turistima, čime bi zasigurno samo povećali imidž naših skijaških centara i manjih skijališta. Županija Središnja Bosna ima 7 skijaških centara: Brusnica u Fojnici, Busovačka planina i Pridolci u Busovači, Rostovo u Bugojnu, Raduša u Gornjem Vakufu u Skoplju, Rača u Jajcu i skijaški centar na Vlašiću. Svaki od njih je poseban, razlikuje se po nadmorskoj visini i težini skijaških staza.